Nepredvidljive i loše vremenske prilike odavno stvaraju probleme voćarima, vinarima i ostalim poljoprivrednicima. Uzgajatelji svake godine strahuju od obilnih kiša koje sa sobom donose neželjene posljedice kao što je trulež i ostale bolesti koje napadaju plodove i pridonose znatnom smanjenju prinosa. Ove godine svjedoci smo učestalih i obilnih kiša koje su kako u čitavoj Hrvatskoj, tako i u zaprešičkom kraju izazvale probleme u mnogim vinogradima, voćnjacima i nasadima. Grožđe, posebno one osjetljivije vrste, često je na udaru loših vremenskih prilika. S vinarom Stjepanom Đurinskim obišli smo par vinograda gdje je šteta varirala od one totalne pa do sasvim neznatne. Evo, ovo je sorta Traminac koji je bio predviđen da će biti za neki predikat, a izgleda da neće biti od toga ništa, jer napala ga je u stvari bolest uslijed velikih količina kiša, a s obzirom da je već skoro zrelo, bobe pucaju, dosta veliki šećer i odmah kreće fermentacija, ali i stvara se odmah octina kiselina, tako evo nas sad tu kad ideš poleg toga, ko da si u nekoj gdje se ocat proizvodio, ne vino ili vinograd. Koliko toga iskoristio ovo? Pa ovo kak sad izgleda, kak mi to sad izgleda kad gledaš te grozdeće, pa to bude možda 50%, ne znam da li bude 50% se iskoristilo. Vidite, to čisti ocat. To morat ćemo to sve skinuti i samo zdrave te jagode staviti u preradu. Za ovu sortu grožđa procjenjuje kako će dobivena količina vina ove godine biti za 50% manja. Pa prošle godine je bilo u redu, da. Prošle godine nisam imao problema. Evo, ove godine, eto, baš sam razočaran koliko je truda uloženo u to i sve i evo. Bijeli Pinot puno je otpornija sorta i ona nije pretrpjela skoro nikakvu štetu. Tu je daleko bolja situacija. Evo, tu i tam koja je jagoda. Isto je tretirano, ali ne znam, ima valjda ovu pokožicu deblju. Znači, sama sorta grožđa to da. Sa sljedećim vinogradom situacija je drugačija. Ovdje nije korištena pravovremena zaštita i bolest je nakon kišnog razdoblja vrlo brzo pokosila grožđe. To je sve pepelnica i perenospora. Koja je ovo sorta? Ovo je štajerska bilina. Dakle, tu zapravo nemamo ništa iskoristiti. Ništa, nažalost. Najgore je ono razdoblje kad su kiša, pa onda sunce. Kiša, sunce, ono u temperaturi. To je najgore za razvoj i perenospore i pepelnice. Kad se po prska vinograd tako pradne 30 litara po kvadratnom metru, to više nema nikakve zaštite, ko da ga nisi zaštiti. Znači, odmah bi trebalo reagirati. Da. A sad, kakva ova godina bila? Dakle, dosta loše. Da. I ko nije, recimo, sa kvalitetnim, jer imaš svako jako, na tržištu imaš svega i svačega. I onda misli ljudi, joj, pa bude malo jeftinije, kaj budemo, ma ne. Bolje uzeti ono, skuplje, kvalitetnije, ipak je nekakva garancija. Vezano za vinogradarsku proizvodnju, znači sami znamo da su najznačajnije tri bolesti koje se javljaju, znači na našem području, znači u kontinentalnoj regiji, a protiv koje se svake godine, znači, poduzimaju izravne mjere suzbijanje fungicidima, su pepelnica, plamjenića i siva pljesan. Dobro je poznato da su vlažne, znači tople godine, pogoduju pojavu, znači uzrokuju razvoju tih bolesti. Ni voćnjaci nisu pošteđeni ovogodišnjih loših prilika. Sredstva za zaštitu preporučuju se posebno i za jabuke, gdje je velika količina vlage dovela do brojnih infekcija. Ove godine puno lošije nego prošle sezone, pogotovo zbog velike količine kiše koja je padala. Jabuke su trule, većina ih je već pala, još nije došlo ni vrijeme da se beru.
Također ove godine je bilo manji broj sunčanih sati i zbog toga su jabuke isto puno manje. Kao što vidite, većina ih je još na samom drvetu već dobila znakove truleži. I bit će ih puno, puno manje nego prošle godine. Jabuke su već na samom drvetu potrulile, imaju znakove, znači to se ne može brati, te moramo bacati. Sve su oštećene, dobile su pikec i ne možemo ih uopće koristiti ni za pekmez, ni za ništa za što bi ih inače koristili, raditi sok ili nešto tako. Bila je pol manje ove godine nek prošle godine, da. Jer svaka jabuka i voćka nije iste godine isto, ne, jer svaka drugu godinu daje veći rod, ne, i zavisi o puno i o vremenu. S obzirom da je ove godine bilo to i puno kiše i tako da su jabuke čak i prije dozorile nego inače, ne. Nekad smo napravili za ocat jabučni i jedne se nam je ostalo još za nas za zimu, a nešto smo i podelili prijateljima i tak, ne. Bitno je bilo, odnosno važno, da se suzbijaju primarne, odnosno nevidljivi ti, znači, uzroci zaraze, to je prije početka svatnje, jer se nakon pojave, znači, tih prvih znakova, to je bilo sredinom, na primjer, lipnja, zaraze više nije bilo moguće zaustaviti. Vrijeme je nepredvidljivo i na njega ne možemo utjecati. Ono na što možemo utjecati je zaštita sadnica i plodova. Brojne agronomske udruge organiziraju edukacije i predavanje o pravilnoj zaštiti, stoga ako želite preduhitriti infekcijske bolesti plodova, informirajte se na vrijeme. Na gotovo 4 hektara zemlje pod Medvednice proteže se rasadnik drveća i grmlja uzgajivača Milana Dobrečevića. Stotine vrsta od onih najjednostavnijih do pomalo egzotičnijih zahtjeva svakodnevni trud i pažnju ljudske ruke. Iako takvih rasadnika ima mnogo, ovaj je ipak po nečemu poseban. Milan je jedan od trojice najvećih samostalnih proizvođača japanskog javora u Europi. Ovdje ih već više od 20 godina uzgaja da uljepšavaju okućnice diljem Hrvatske, a u posljednje vrijeme i izvan njenih granica. Japanski javor je cijenjena hortikulturna vrsta u svijetu, cijelom svijetu. Vrlo je otporna, raste sporo, ima ga u jako puno boja, identičnih krošnji, maksimalna visina može biti 7 do 8 metara, najčešće 5 do 6 u Europi. Do sada je poznato preko 1000 kultivara. Prije više od 20 desetljeća Milan je prateći hortikulturalne trendove zasadio prvi javor. 5 godina poslije proizvodnja je postala ekonomski isplativa, a tijekom 20 desetljeća na ovoj je zemlji pod njegovim budnim okom niknulo više od 70.000 drpca specifične crvene boje. Trenutno rasadnik broji nekoliko tisuća primjeraka od mladih izdanaka pa sve do preko 20 godina starog i nekoliko metara visokog drveća isključivo vrhunske kvalitete. Znači, to je japanski javor uzgojen iz sjemena, star 20 godina, sjeme uveženo iz Amerike, jer tamo su na najrazvijenije semenarstva na sveučilištima, oni se dugo s tim bave. Evo, to je stari potomak, to je bio ovaj uzorak koji je bio ovaj motiv za razlog da se i dalje od tog sveučilišta kupuje sjeme da bi se dobili ovakve potomci. I oni su evo tamo mali, evo vidite se. I tako ta proizvodnja traje in continue, dugo, već 20 godina. Stoljećima su ove vrste inspirirale orientalne umjetnike, a stari su ih Japanci još u srednjem vijeku pažljivo uzgajali i izvodili na desetke novih kultivara. Dolaskom u Europu u 19. stoljeću svojim su izgledom ubrzo osvojili stanovništvo. A zašto je japanski javor toliko rado viđena vrsta u svakom vrtu, objašnjava činjenica da svojim intenzivnim bojama kroz godinu učini svaki vrt posebnim. Igra boja raznih kultivara vizualno podiže kvalitetu prostora, a vrtlari diljem svijeta ukazuju na njegovu lakoću kombiniranja, bilo da se nalazi u središtu ili uklopljen u kamenjare. Njemu boja varira od proljeća, od nastanka lista do nestanka lista. I onda kad se slažu vrtovi, poželjno je da se ima kompozitno rješenje. Da se posadi nekoliko varijeteta, onda imate živost boja cijele godine, najmanje 5-6 koji ima prostora. Zato su sa njim pogodne i živice i ne znam, grupe, čopori,
kompozicije sa drugim biljkama i tako. On je vrlo podesan za kombiniranje naročito u urbanim vrtovima. Veliki rasadnik broj 12 kultivara sa nebrojeno mnogo varijacija, što je jedna od neobičnih sposobnosti ovog drvca. Drugim riječima, vrlo je teško iskontrolirati fizičke karakteristike budućeg javora, što rezultira bogatstvom ponude za svačiji ukus. Uzgojni proces japanskog javora zbog sporog rasta traje godinama i dok drvce ne ojača zahtjeva stalnu brigu. Proces započinje u klijalištu gdje i sjemenke niču mladi javori. Što se u mediju? Da medij osigurava vitalnost, brz, snažan rast, a to je za japanskog javora za jednu godinu, niti godinu, snažan rast, on se završava vegetaciju. Dakle, od tu se počinje. Nakon što dovoljno narastu, njih i po nekoliko stotina prebacuje se u tegle gdje opet provedu nekoliko godina da bi napokon bili spremni na sadnju u zemlju. Onda se presađuje u posudice 10x10 u mediji koji ima drugačiju formu nego ovaj. Onda iz one ide u veću, veću, veću i tako na kraju dođe završi u zemlji. Od ovoga treba 18-20 godina da bude kao onaj gore, da bude debel kao moja ruka. Ipak, godine rada sa svakim javorom rezultiraju zdravim i iznimno otpornim primjercima. Sav uloženi trud japanski javor vraća više struko. Jednom kad se posadi svojim rasponom toplih boja, efektnih uzoraka i bogatom krošnjom, vrt će uljepšavati i više od 100 godina. Ljeto obilježeno obilnim kišama možda nije najbolji recept za dobru vinogradarsku godinu, ali to nije omelo turističku zajednicu Savsko-Suplanska dolina i Brigi da i ove godine organizira tradicionalnu manifestaciju kak su brali naši stari. Doista ta manifestacija je poprimila sad jednu ozbiljnost. Svake godine smo u drugoj općini, beremo. Ima karakter jednog edukativnog prikazivanja berbe kako se nekad to događalo, jer smo željeli mladom naraštaju ostaviti traga kako je kod nas bilo berba. Što se je jelo, što se je pilo i na koji način se je to bralo, a isto tako i ljudi koje to interesira izvan našeg okruga, dakle iz Zagreba, iz Letnici, mogu prisustvovati tom događanju i nešto naučiti. Svake godine berba se odvija u drugom mjestu. Ovoga puta u koloni s kolima krenulo se iz Brdovca kroz Trstenik, Mariju Goricu i Dubravicu do imanja Nemčić. Velik vinograd s preko 5000 čokota svakako je idealno mjesto za berbu grožđa koje će uskoro postati kvalitetna vinska kapljica. A upravo vina, zajedno s gastronomskom ponudom, kulturom i ljepotom našeg kraja, ono je na čemu se itekako može izgraditi temelj za turističku ponudu. Manifestacija zaista prikazuje pravo bogatstvo kulture, običaja i gastronomije Zagrebačke županije. Dobar dio našeg turizma koncentrira se na more. Međutim, što ima za ponuditi i onaj unutrašnji kraj? Mi koji radimo u turizmu uvijek volimo reći da je kontinent neotkriveni dragulj. Svaki kutak naše zemlje ima određeno bogatstvo koje može pokazati kako turistima, tako posjetiteljima, a naravno i domaćim turistima, i domaćim gostima. Iako pri samom spomenu turizma većina nas pomisli na sunce i more, to nije jedino što naša zemlja može ponuditi gostima. Morski turizam živi samo tijekom ljetnih toplih mjeseci, a ovogodišnje kišno ljeto pokazalo je kako Hrvatskoj itekako nedostaju dodatni sadržaj. I baš tu nastupa kontinentalni turizam koji ipak ne ovisi o vremenskim prilikama i stabilan je tijekom cijele godine. Ipak njega tek treba otkriti i razviti, pa baš ovakve manifestacije treba poticati i stvarati. Imamo toliko dobrih i krasnih stvari za jednog turistu, za jednog izletnika, da mislim da moramo još puno više raditi da bi to sve mogli pokazati, jer ono što ovaj kraj uz rijeku Sutlu i Savu može pružiti, to su dvorci, to su mjesta gdje se može lov obavljati, ribolov, to su kulturno-povijesni spomenici, to su arheološka nalazišta rimskog porijekla. I tako da vjerujem da svaki onaj putnik, namjernik koji dođe će sa zadovoljstvom obići ove lokalitete. Vrlo smo zadovoljni sve većim odazivom sumještana i ljudi iz okolice Zagreba i samih Zagrepčana. Došli su nam gosti iz Slovenije, tu su sve naše udruge, naši kudovi i drago da se možemo prezentirati u što boljem svjetlu. Sudeći prema interesu ljudi za ovakve manifestacije, naše kraj na dobrom putu ka tome. Jako lijepo mi se sviđa, sad sam treći put u njima. Bila sam prije 3 godine tu
i jako lijepo je bilo. To ne mogu se upisati. Nema ljepšega nego ono, berba starinsko. To je za mene svet sve. Svaka je berba bila nezamisljiva bez zaprežnih kola i konja, no ne samo to, nekada gotovo da i nije bilo posla koji se mogao obaviti bez konja. Brojimo po 10 do 13 zaprega svaku godinu. Uzgajači smo hrvatskog hladnog hrnjaka, ljubitelji konja. Od konja nema koristi, znači nikakve. To su ljubitelji konja koji vole uživati u konjima, jahati, voziti se. Imamo čak jedan put godišnje u Zaboku jednu manifestaciju koja se nekad, kao nekad davno, ore i sije, znači kukuros, kak se nekako na stari način. Danas je ipak situacija potpuno drugačija. Ovu plemenitu životinju zamijenili su strojevi. Pa su danas konji samo ljubimci i velike maze, ističe Boris Ugarković. Samo da je kakva jabuka, kruh i odmah je ljubav rođena. Kako se zove ovaj? On je Sheri, on ima tri. Vidite kako čuje da se mi njega ovoga, oko njega. Iako su ove vrijedne životinje privukle najviše pažnje prisutnih, ovogodišnja manifestacija ponudila je sve. Od tradicije, gastronomije, vinarstva i običaja, pa sve do zabave i glazbe. Stoga možemo samo zaključiti da kontinentalni turizam, barem u našem kraju, čeka svjetla budućnost. Latinski naziv ove biljke je Buxus sempervirens, a biljka je rasprostranjena na kopnu od sjeverozapadne Afrike preko većeg dijela Europe do Turske. Upravo iz Turske došao i hrvatski naziv za ovu biljku, riječ je o šimširu. Šimšir je zimzeleno ukrasno grmlje koje je prikladno u hortikulturi za izradu niske živice, uokviravanje cvjetnih gredica i nogostupa. Šimšir je starim narodima služio za izradu češljeva, bičeva i pločica, a neki su ga koristili za izradu glazbenih instrumenata. Obitelj Rešetar u blizini Brdovca već se 20 godina bavi uzgojem crnogoričnih biljaka poput smreke i borova. Kasnije obitelj pokazala interes za uzgoj šimšira. Uz nekoliko poticaja, njihova priča o jedinstvenoj proizvodnji šimšira traje već 4 godine. Pokazalo se da nakon svega, da mi se bolje isplati ući sam u takvu proizvodnju, s obzirom da država nudi nekakve uvjete koje su za male OPG-ove, znači da nismo u sustavu PDV-a, da možemo do 85.000 kuna raditi bez poreza. To se je meni pokazalo vrlo interesantno, jer ja sam kroz 20 godina skupio dovoljno iskustva da ja to naučim raditi, da ne trebam zapošljavati puno radne snage i da praktički sam mogu održavati jednu proizvodnju do 10.000 biljaka sam. Od 10.000 biljaka koje se nalaze na ovoj plantaži prevladava šimšir, a slijede tuje, kolumna smaragd, ukrasne trave i trajnice za kamenjare. Unatoč velikom broju biljaka, plantaža je zanimljiva zbog rezanja i šišanja biljaka 2 do 3 puta godišnje. Takvim održavanjem stvaraju se zanimljivi oblici biljaka poput kugle, stožca, piramide, spirale, a rezanje i šišanje je potrebno kako bi se zadržala forma biljke. Najtraženiji oblik među kupcima je kugla. Nedostatak proizvodnje ove biljke spori rast, pa su tako biljke u obliku stožca i piramide stare do 12 godina, a mogu biti visoke do 130 cm, dok su kugle stare od 6 do 8 godina. Unatoč visokoj cijeni ove biljke, prednost je velika iskoristivost i otpornost. Što se tiče uvjeta tla i klime, biljka je vrlo otporna na niske temperature i na visoke temperature. Kao što možemo vidjeti ovdje na ovoj plantaži, biljke su reprezentativne, iako nisu zalijevane u doba suše, što ove godine nije bilo. Kad je suša, biljke dobro reagiraju na sušu, ne treba posebno nešto zalijevanja. Tako da, među najotpornijim biljkama, jel? Unatoč obilnim kišama ovoga ljeta, OPG Rešetar nije imao problema zbog plantaže šimšira koja se nalazi na povišenom položaju. No po prvi puta se susreo s gusjenicom šimširovog moljca. Riječ je o agresivnom štetniku koji je došao uvozom iz Kine i Japana. Znači kupanjem kompletnu biljku zahvatiti sa preparatom u dozi 20 ml na 10 litara vode. Jel? Nakon tretmana u principu 90% štetnika odumire i biljka se potpuno oporavlja. Jel? Pošto sad smo upoznati tek ove godine sa tim štetnikom, iduće godine ćemo ovoga pratiti da vidimo šta se događa. Možda je uzrok pojave tog štetnika topla prošla zima,
Ali još to nismo sigurni, pa ćemo vidjeti iduće godine koliko puta će trebati obavljati zaštitu. Ako vam se sviđa ova priča o jedinstvenoj proizvodnji šimšera, poslušajte savjete Matije Rešetara. Možda vas upravo on potakne na razvoj vlastitog obiteljskog gospodarstva. Razmišljam tako da Hrvatska je zemlja koja bi trebala ponuditi najviše iz poljoprivrede i turizma. Jel? Tako da ne vidim razloga zašto mladi ljudi se ne bi orijentirali više poljoprivredi. Pošto ima dosta i zapuštenog zemljišta i može se to nabaviti dosta jeftino, jel? Jedini problem je malo i edukacije, jel? Znači, bez dobrog i kvalitetnog znanja teško se u poljoprivredi može napredovati danas, jel? Znači, treba odijeliti seljaka od poljoprivrednika. Tako da, ako je čovjek ustrajan i ako se voli potruditi oko toga, jel? Mislim da može uspjeti bez problema da bi to išlo. Za pokretanje obiteljskog gospodarstva važno je školovanje i edukacija, kao i upoznavanje alata i strojeva. Uz mnogo truda i znanja, uspjeh je garantiran. S prvim jesenskim danima radove u vrtu polako privodimo kraju, a bilje koje smo uzgajali tijekom ljetnih mjeseci pričekat će toplije dane. Jedna od biljaka koje cvatu sve do rujna je bosiljak, kojeg i ne treba posebno predstavljati, jer je to od najpoznatijih začina u našim krajevima. Ocimum basilicum je jednogodišnja zeljasta biljka, vrlo aromatična, naraste 20 cm do pola metra, služi uglavnom u kulinarstvu. Ako ga već ne prepoznajete po intenzivnom mirisu, tu su ovalni listovi sa sitnim vlačicama po površini. Listovi su najaromatičniji dio biljke, a upravo po listovima se može prepoznati je li riječ o samoniklom ili kultiviranom bosiljku. Uzgojeni bosiljak, on se prepoznaje od ovoga samoniklog potomu jer ima puno veće lišće, a ovaj samonikl ima manje lišće. Ovaj uzgojen ima lišće recimo do 5 cm veličine ovalnog oblika. Ima isto karakteristični cvijet na vrhu, zapravo koji je klasastog oblika. Iako se najčešće koristi za pripravu jela, bosiljak ima i ljekovita svojstva. Koristi se za želučane smetnje, za poboljšanje probave, za razne smetnje pri prehladi čak, gripu, prehlade grla, dišnih organa, čak recimo i kod ovih peludnih alergija. S hladnijim danima stižu i prehlade, pa ako vas muči kihanje, kašalj ili šmrcanje, pokušajte dati priliku i bosiljku. Možda vas osim okusa iznenade i njegova ljekovita svojstva.